jer to je ono što ćete čuti. Po 1. Petrovoj 4.11, onaj koji govori, neka govori riječi Božje. Inače bi čak još bolji prevod bio, neka govori kao prorok Božji. Neka govori kao onaj kroz kojeg Bog govori, kao glasnik Božji. Pa evo, Isuse, ja ti dajem moj glas. Iskoristi ovaj jezik. Neka bude moćna pisaljka u ruci božanskog pisara po psalmu 45.1 da upiše ove moćne riječi tvoje ljubavi u naša srca plamenim slovima da gore, da sažižu sve nečisto, da nam ne daju mira dok svaka naša riječ ne bude tebi na slavu svjedočanstvo, Isuse, o tvoj beskrajnoj ljubavi, o pobjedi, o milosti koju si nam iskazao na križu i koju nudiš svima ovom svijetu kroz nas, svoju crkvu, jer mi uistinu ne samo da možemo, nego trebamo biti sol ovog svijeta i svjetlo koje se ne može ugasnuti, po Mateju 5 stihovi 13, 14 i 15, u ime Isusovo, ja vas blagoslivljam, otvorite sva srca, budite plodno tlo, primite riječ u razumijevanju da donese veličanstveni rod istinskog predanja, odluke srca da nećete odstupiti bez obzira. O Isuse, hvala ti, točno tako i nikako drugačije. Amen. Dakle, u pripremi je novo izdanje, šalim se, nećemo ići danas s te strane, već smo dosadni, hvala ti Isuse. Iako je u pripremi novo izdanje knjižnice broj 48, idemo s druge strane, knjiga Rani kršćani, nema novo izdanje, ali staro izdanje je veličanstveno. Pa evo predgovor urednici o samoj knjizi Eberhard Arnolda, ima vrlo važna poruka. Tu krećemo s druge strane, malo da vam se cirkulacija pokrene i da mi ne uđete u religiju ili formu. Ja ne podnosim formu i otud religiju. Čim vidim da se sve smirilo, ja odmah protresem. Volimo te Isuse. Dakle, kažu ovako, dio predgovora ćemo čitat. Urednici o knjizi. Kaže, knjiga Rani kršćani, to bila prva crkva, ono o čemu čitam u Djelima apostolskim, nije samo svezak povijesnih izjava i zabilježenih događaja. Ona odražava vjeru i način života. Jer način života ovisi o našem vjerovanju. Ona odražava vjeru i način života zapaljen nesputanim žarom i nepokolebljivom predanošću. Za svakoga tko je iskusio prvu ljubav, rođenu odazivanjem na Isusov poziv da ga se slijedi, to neće biti iznenađenje. Ono što čitam u ovoj knjizi, stvarni povijesni događaj, riječima prvih kršćana iz zapisa u Rimskom carstvu, povjesničara. Jer nigdje drugdje i ni u jednom drugom vremenu od tad svijet nije vidio življi, nepopustljivi, pa čak i bezobzirni, kad se pomisli na tisuće koje su to platili mučeništvom, val ili udar entuzijazma od onog kojeg su pokazali rani vjernici. Za prosječnog čitatelja, dakle, mi ne poznajemo ni jednu drugu zbirku, kolekciju ranokršćanskih izvora preuzetu s istom svrhom i perspektivom kao ova knjiga, dakle, ni jednu bolju. I opet vam govorim, ja vam toplo preporučam pročitati tu knjigu za vas koji čitate engleski, da vidite u kojem smo mi odmaku od onog na što smo pozvani, a na što će nas podsjetiti i potaknuti sa posljednjom borbom za našu vjeru Isusa Krista. Tad ćemo shvatiti razliku u pravom smislu te riječi. Rani kršćani nas izazivaju
da gledamo na učeništvo kao na put od sebe prema potpuno transformiranom društvenom poretku. Za njih to je zahtijevalo solidarnost u kojoj bi se muškarci i žene svih podrijetla, vjeroispovijesti i kultura udružili, kad bi postali kršćani naravno, udružili u odbacivanju duha vremena. Kojeg duha vremena? Pa onog duha vremena. I umjesto toga dali svoje živote novom dijametralno suprotnom cilju. Dvije točke, a cilj je Kristovoj vladavini na zemlji. U potpunoj suprotnosti, molim vas slušajte ovo, u potpunoj suprotnosti sa svojim poganskim suvremenicima. Pauza. Pagani na latinskom znači civili. Slušaj. A podrazumijeva se pod tom riječi zadovoljenje sa vremenim tjelesnim komforom stvorenja. Pa ste čuli vi, naravno, na bogoslužju, da je odnos kojeg moramo uspostaviti taj, u odnosu na ono na što smo pozvani, da smo mi vojnici. On očekuje od nas da postanemo vojska jakih boraca. Civili će se odvojiti od vojnika, to jest vojnici od civila. Civili će htjeti zadržati svoj komfor u svijetu, žive za sebe, za tijelo, za ovaj svijet, i oni će otpast. Veliki otpad od vjere. Volimo te Isu. Mislim na kršćane kad kažem civile. Pogane. Jeste čuli ovo? Vrlo važno. Dakle, pagani na latinskom znači civilni, a podrazumijeva zadovoljenje sa vremenim tjelesnim komforom stvorenja. Vraćamo se na rečenicu. U potpunoj suprotnosti sa svojim poganskim suvremenicima, oni su sebe vidjeli kao vojnike pod prisegom, kao borce u smrtonosnoj borbi protiv princa ovog svijeta. Znate koji su civile? Broj jedan, koji nisu svjesni da su u borbi. Jer ovi koji nisu svjesni, oni su zaslijepljeni od strane gospodara ovog svijeta. Drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. Oni ne vide da su pozvani, hvala ti Isuse, od strane Krista, da budu vojska jakih boraca, objava 5.05.6. O Isuse, volimo te. I drugom Timoteju 2, pa treći stih kaže, možemo i četvrti, ti dakle podnesi nedaće kao dobar vojnik Isusa Krista. Nijedan koji vojuje ne zapleće se u poslove životne svakodnevnice kako bi ugodio onome koji ga izabrao za vojnika. Dakle, ako čujete da netko među nama govori da nije vojnik, smatrat ćemo ga krivovjernikom i molit ćemo za njega. Bit civil je bit krivovjernik. Vjeruješ u krivo kraljevstvo, krivo gospodara i živiš pogrešan način života. Sad je trenutak kad možete reći amen ili ja o meni, s obzirom s koje strane ove istine se nalazite. Dakle, u potpunoj suprotnosti sa svojim poganskim suvremenicima, oni su sebe vidjeli kao vojnike pod prisegom. Dvije točke, što znači kao borce u smrtonosnoj borbi protiv princa ovog svijeta. Čitat rane kršćane njihovim vlastitim riječima, jer tako se zove knjiga. Rani kršćani njihovim vlastitim riječima, što? Pa iz poslanica, pisama tog vremena, stvarnih ljudi, o stvarnim događajima, o stvarnim ljudima. Čitat rane kršćane njihovim vlastitim riječima znači suočit se sa iskonskom smjelošću i jasnoćom koja čisti horizont i tjera nas da iznova pogledamo našu vlastitu situaciju. I to je jedan od razloga zašto sam u ovo nastojanje
seminar, seriju predavanja Nisu ljubili svog života sve do smrti po otkrovenju 12.11 kao udžbenik ubacio spomenutu knjigu Eberhard Arnolda. Slušaj, kako bi trebali sagledati u odnosu na ono što nam je objavljeno, našu vlastitu situaciju. S kojim se idolima suočavamo dok danas nastojimo slijediti Krista? Koje se moći bore za našu odanost? Evo, ja sam u zadnje vrijeme poslušao nekoliko svjedočanstava, možemo reći, katoličkog biskupa, on je do biskupu Astani u Kazahstanu, koji se zove Atanasius Schneider. Vjerovatno Atanasius nije njegovo pravo ime, ali tu smo negdje. I vidio sam da on, kao netko tko je odrastao kao katolik pod komunističkim režimom u Sovjetskoj Rusiji i poznaje progonstva, ima bolji osjet za ono što se događa i bolju percepciju nego mnogi od ovih konfornih pogana. Pa da vam pomognem, ovdje ću se nadovezati njegovim riječima, a to je u skladu s objavama čiste istine, da će u posljednje vrijeme, kad krenu progonstva, iz svih crkava izaći oni koji su njegovi i udružiti se u vojsku boraca. A iz svih crkava će većina otpast oni koji nisu njegovi, koji se takvima prikazuju. Volimo te Isuse, ja bi rađe stajao uz ovog biskupa u toj borbi jer prepoznaje njegov duh, nego uz mnoge ovdje koji se smješkaju, a žive ko pogane. I sad možete reći amen, hvala ti Isuse. S kojim se idolima mi suočavamo dok danas nastojimo slijediti Krista? Koje se moći bore za našu odanost? Dakle, on upozorava, recimo, ovako on govori, na opasne gej marševe koji nedvojbeno nalikuju na propagandne marševe raznih totalitarnih političkih režima iz prošlosti. Većina ljudi to ni ne razumiju, niti vide. Ponavljam, čovjek je odrastao za vrijeme Sovjetske Rusije u podzemnoj crkvi, jer je crkva bila progonjena. Volimo te. I kad je došao u Njemačku sa svojom majkom, čudio se da na kioscima imaš za kupi slobodno pornografske časopise. Toga nema u Rusiji. I kad je išao na doškolovanje u Rim, mama ga je zvala iz Njemačke i rekla je, sine, idemo nazad u Rusiju. Jer ovdje nema Boga. Volimo, rađe idemo tamo u podzemnu crkvu pod progonstva nego ovdje. E, pazi, u to gleda gospodar neba i zemlje i dozvoljava posljednju borbu za vjeru. Znate, zbog tih časopisa, slikovito govoreći, i svega što stoji iza njih. Pa će crkva biti mala, ali će biti prava. Biće podzemna, ali slavna. Kaže on nadalje, hvala ti Isuse, da netolerancija rodne ideologije zahtijeva totalitarnu privrženost koja bi crkvu mogla dovesti u situaciju progona kao u prvim stoljećima. Rodna ideologija je ovo što se sad promovira vezano za spolove, a krije se i za gay marševa, takozvani gay parade. I isto tako sam ga čuo da govori da katolički biskupa, ti čitaj svaki istinski sluga, mora istupit, jer to je zadnja utvrda za istinu, zadnji bastion istine. On naziva to katoličkom crkvom, ali to je sveobuhvatna Kristova crkva, gdje god da jest, a ima je i u toj organizaciji, kao i u svakoj drugoj vjeroispovijesti, a misli se na prave vjernike. Oni moraju istupit, kaže, i propovijedat istinu o Božoj stvarnosti i poticati i upozoravati ljude da vrše Božje zapovjede. To je zadnje uporište. I nadalje kaže, u ono vrijeme, zato vam ovo čitam, vjernici su trebali paliti tamjani pred slikom Cezara, hvala ti Isuse, pred lažnim bogovima, ali sad će biti dovoljno prešutno priznat novu ideologiju toplom dobrodošlicom.
navodnih prava na homoseksualne aktivnosti i širenje njihove ideologije. I ako se kršćani s time ne budu slagali, bit će progonjeni, kaže naš hrabri biskup, kao i kršćani prve crkve, ali tebi to ne padne na pamet. Ti si se jednostavno priklonio vojsci Djed Mrazova, hvala ti Isuse, i misliš da se tako slavi Božić. Zato novi kršćani, rani kršćani, hvala ti Isuse, knjiga koju vam evo preporučam, a mogli bi, hvala ti se, tu i tamo poslušati hrabrog i odvažnog biskupa. Nije li tako? Čisto da vidite kako bi kršćani trebali izgledati i što bi trebali govoriti u ova posljednja vremena. Vraćamo se nazad. S kojim idolima se mi suočavamo dok danas nastojimo slijediti Krista? Koje se moći bore za našu odanost? I dalje predgovor za, od strane urednika za knjigu Rani kršćani, njihovim vlastitim riječima. Prvi vjernici bili su prijetnja društvenom sustavu, strukturi moći, dakle Rimskog carstva. Samo, jer vi znate da se ljudi hvale iz naših krugova da je kršćanstvo slomilo Rimsko carstvo, što nijedna vojska nije mogla. To je povijesna činjenica. Volimo te. Kako? Pa nisu ljubili svog života sve do smrti. Ovi ga današnji ljube toliko da ne žele izgubiti jedan gablec. Hvala tebi Isuse. Prvi vjernici bili su prijetnja društvenom sustavu, strukturi moći, samom moralnom temelju društva u kojem su živjeli. Oni su okrenuli svijet na opačke, tako kaže u Djelima apostolskim. Hoće reći, pretumbali su poznati svijet. Da li smo to i mi? Jesi li to ti? Ako nisi u tvom okruženju, to znači da nisi pravi kršćan. Jer ako okruženje đavolje, a jest, jer svi su pod utjecajem đavla, po 1. Ivanovoj 5.19, koji je gospodar ovog svijeta, po 2. Korinčanima 4.4, hvala ti Isusa, i Luki 4, stihovi 5.8, a ti si pravi kršćanin, to je odmah rat. Ali ako ti svima ugađaš, i onda ideš na izlet nedjeljom u zaštićenu zonu, koja se greškom zove crkva, jer se smatra da je to zgrada od cigle, hvala ti Isuse, naravno da nisi ništa pretumbao. Ali će tebe on pretumbati onaj dan, hvala ti Isuse. Da li smo to i mi? Oni su žrtvovali sve, čak i svoje živote, poradi istine koja je gorjela u njihovim srcima. A mi, činimo li mi isto? Prodavali su sve što su imali i davali siromašnima, a zatim se udružili usko povezane zajednice gdje su se svi brinuli za slabe i bolesne i hranili siromašne. Može li se to reći za nas? Nadamo se da bi svjedočanstvom ove knjige naša duhovna udaljenost od ranih kršćana, onih prvih Isusovih sljedbenika, mogla biti sužena. Što? Pa da budemo više poput njih. Ali Isus će nam pomoć. Zato posljednja borba za našu vjeru Isusa Krista, da nam pokaže gdje smo. I onda će otpast svi ovi koji su daleko. Situacija će im samo pokazati kakvo im je srce. I ostaće malo stado, nekolicina. Takva je situacija, zato kraj dolazi. Dakle, da umjesto da pristupimo njihovim tekstovima samo kao zanimljivim ili poučnim povijesnim dokumentima, da budemo izazvani, čak i potreseni, da ispitamo svoje vlastito stanje. Urednici u studenome 1997. Volimo te Isuse. Pa evo, s time na pameti, znate već, ja sam odlučio iz poglavlja država, zakoni, mučenici, hvala ti, država, društvo, mučenici, zakone, koje nam je u stvari učiteljski materijal, pročitati još jedno svjedočanstvo, povijesni dokument. Dakle, to je 16. odlomak iz tog poglavlja. Dolazimo s druge strane do naše teme. Podsjećam vas da je prema objavi 1748 iz knjižice broj 48, posljednja vjerska borba, to je staro izdanje, novo je u pripremi, rečeno da će u, pazi,
da su u onim danima, ovo su oni dani, ljudi također morali donijeti odluku da priznaju ili zaniječu Isusa Krista. Dakle, da se javno izjasne za ili protiv, bili su prisiljeni. E to nas čeka. Za to nas priprema, za to čitamo da vidimo kako je bilo, jer tako će opet biti, da se možemo pripremiti, samo će biti puno gore. I ovog puta, to znači sad pred nama posljednja borba za našu vjeru Isusa Krista, i ovog puta će pitanje isto tako biti jednako odlučujuće. Onda će ljudsko biće, to znači ti i ja, svi mi, morat također odlučiti, također, znači kao i oni, zašto ovo i čitamo, s obzirom na to da li će priznat, to znači javno ispovjedit Isusa Krista, ili da li će ga odbacit. I odgovor na ovo pitanje, to je ključno pitanje, a to je jedna ključna faza posljednje vjerske borbe, tad se događa razdvajanje duhova, koza od ovaca, i tad dolazi sud, jer to je sud. I sve ovo je zbog toga. To je ključna faza, ključni trenutak, ključne faze božanske drame na ovoj zemlji koja se odvija pred našim očima. I odgovor na ovo pitanje, koje pitanje, da li ćeš ga javno priznati ili zanijekati, a bit ćeš prisiljen u tu situaciju, će još jednom odlučiti njegov, dakle, ljudski viši razvoj, čitaj moj ili tvoj. Viši razvoj, hoćeš ići gore ili ćeš ići dolje. Ako ideš dolje, ništa od višeg razvoja, a ideš dolje ako ga zanijećeš. Jer jedino, to nam je današnja tema, podtema, jer jedino netko tko njega prizna, to znači javno ispovijedi pod pritiscima i prijetnjama, će izvući korist iz njegovog zemaljskog života za dušu. Pa kaže rani kršćane njihovim vlastitim riječima. Ovo je u stvari službeno pismo iz Beča i Liona, južna Francuska, Frigi od Eusebija, peti tom, prvi što god godine 1100, godine 177. To znači nakon Krista. Sluge Isusa Krista koji kao stranci žive u Beču i Lionu, u Galiji, braći u Maloj Aziji i Frigi, protivnik je napao na nas svojom silom. Jer znate da odmah iza Otkrovenja 12.11 kaže da je Satana koji je zbačen s neba sad na zemlji, da divlja bijesni jer zna da mu dolazi kraj. Dao nam je protivnik koji je napao sa svom silom jedan predokus sramote svoje budućnosti kad ona izbije. Jedan od naše braće zvao se Vetius Epagatus. Bio je ispunjen obilatom ljubavlju prema Bogu i bližnjemu. Nikad se nije ustručavao učiniti uslugu svom susjedu. U srcu je nosio veliku revnost za Boga. Gorio je žarom duha. Također je primljen u odabrani krug mučenika kao branitelj i zagovornik kršćana. On koji je u sebi nosio branitelja, duha Zaharije, bio je i jest pravi Kristov učenik u punom smislu riječi i slijedio je jaganjca gdje god je on išao. Misli se na jaganjca. Hoće reći gdje bi mu Isus rekao da ide, on bi išao. U nazočnosti svih ljudi guverner je naredio da svi mi zajedno s našim kućanstvima budemo ispitani. Koji guverner? U kojem okruženju? Pa sjećate se, naš udžbenik za ovu temu iz Svetog pisma, Matej 10. poglavlje, stihovi 16-33, onda 38-39. Gdje čitamo 16 pa možemo do 20, kaže ovako: evo šaljem vas kao ovce među vukove, stoga budite mudri poput zmija, bezazleni poput golubica. To je uputa. Uputa, njoj ćemo se vratiti jednog dana u uvodno riječi, jer imam objavu koja to spominje. Ovo je samo Isusove riječi mučenicima posljednjih vremena. Tako da ćemo se držati Isusovih riječi i objava kojih se dotiču. Zatim kaže druga uputa: i čuvajte se ljudi, jer predavat će vas riječima i bit će vas po svojim sinagogama. I pred upravitelje, čitaj guvernere, namjesnike i kralje, će vas izvodit poradi mene. Pazi,
za svjedočanstvo njima i poganima. Koji guverneri, koji nazočnost kojih ljudi, pa oni iz Mateja 10.18. pred namjesnike i kraljeve će vas izvoditi poradi mene, zbog svjedočanstva njima i poganima. A kad vas izvedu ili predadu, ne mislite što ćete i kako govoriti, jer dat će vam se u taj čas što ćete reći. I nećete biti vi koji govorite, nego će to biti Duh Oca vašega koji će vam tad dat što ćete i kako reći. O, volimo te Isuse. Vraćamo se na tekst. U nazočnosti svih ljudi guverner je naredio da svi mi zajedno s našim kućanstvima budemo ispitani. Potaknuti Sotonom. Hoću da uočite da je prva crkva znala tko je poticao te ljude koji su bili na vlasti. Zato se i nazivaju pogane. Ali budući da ih Otac Isus ljubi, On želi da i oni čuju poruku Evanđelja. A kad izvedu kršćane kao mučenike, to im je prava prilika. A ovi su spremni dati svoj život za njih, jer to je najveća zapovjed. Tko da svoj život za braću. Volimo te Isuse, po Ivanu 15, stihovi 12 i 13. Veće ljubavi od te nema. A ovo su izgubljena braća. Potaknuti Sotonom u strahu od mučenja koje su vidjeli kako Božji narod trpi i pod pritiskom vojnika koji su ih na to izravno nagovorili, poganski robovi u našoj službi iznijeli su laži protiv nas. Dakle, kućni pomoćnici i pomoćnice i pomoćnici u domaćinstvima kršćana, poganski robovi ili sluge, su iznijeli laži protiv njih u strahu od mučenja. Te su laži bile uobičajene optužbe za kanibalizam, neprirodna seksualna sjedinjenja i slične grozne stvari u kojima o kojima nikad ne bismo smjeli govoriti ili razmišljati ili čak vjerovati da su se ikad dogodile među ljudskim bićima. O, volimo te Isuse. Kad se to doznalo među poganima, svi su oni doista pobjesnili protiv nas. Kroz robinju blandinu, Krist je otkrio da se ono što ljudi smatraju podlim, beznačajnim i neprivlačnim, dakle ljudi u svijetu pogane, smatra dostojnim velike slave u očima Božjim. Zbog činjenice da se ljubav prema njemu pokazuje silom, a ne hvasta se da ostavi dojam. Njezina utjeha, njezino olakšanje, njezino osvježenje, dakle ropkinja blondina, njezin lijek protiv bolova za sve što je pretrpjela, bio je povik: ja sam kršćanka i nikakvo se zlo ne događa među nama. To je u skladu sa vrlo važnim riječima apostola i mučenika Petra, hvala ti Isuse, iz 1. Petrove 4. poglavlje, stihovi 12 do 19, odakle ću vam samo pročitat 14. do 16. stih, kaže: ako podnosite sramotu zbog imena Kristova, blaženi ste. Ovo je sramota zbog imena Kristova, jer su proglašeni zločincima, nikome zlo nisu napravili. Pazi, blaženi ste jer duh slave i duh Božji na vama počiva. Oni ga hule, a vi ga proslavljate. Slušaj, vrlo važno za cijelo ovo nastojanje sa nekoliko predavanja i seminara. Samo neka nitko od vas ne trpi kao ubojica ili tat ili zločinac ili kao zabadalo. Još moram provjeriti što znači konkretno zabadalo, što misli po tom riječi. Ali ako li trpi kao kršćanin, od koga? Pod svjetovnih vlasti. Ako li trpi kao kršćanin, neka se ne stidi, nego neka slavi Boga zbog toga. O, volimo te Isuse. I zadnji stih, zato 19. neka i oni koji po volji Božjoj trpe.
To je volja Božja bila da digne crkvu u Rimskom carstvu, gdje su oni odmah po zakonima kriminalci proganjani da bi pred sudištima dali izjavu i pretrpili mučeničku smrt, ušli u slavu i još druge zbog toga povukli za sobom. Zato neka i oni koji po volji Božjoj trpe u činidbi dobra, činidba znači dok čine dobro, povjere duše svoje njemu kao vjernom stvoritelju. Tad dok činiš to dobro je duh Božji, duh slave na tebi. Ne bi to mogao tako učiniti bez toga. To nam je vrlo važna stavka. Hvala ti Isuse. Isuse, to je to. To je to. Dakle, od svega toga se ona branila. Dakle, njezina utjeha, olakšanje, osvježenje, lijek protiv bolova, za sve što je pretrpjela, bio je povik: ja sam kršćanka i nikakvo se zlo ne događa među nama. Također, Sanctus, brat u službi, postojano je podnosio mučenja preko svake mjere i svake ljudske snage i sva mučenja koja su ljudska bića u stanju nanijet. A znate da je Sotona kroz ljude vrlo kreativan kad treba mući druge ljude. To nas povijest uči. Ti bezakonici su se nadali da će ga ustrajno, uočite da kršćanin pogane koji sprovode svoj zakon protiv kršćana naziva bezakonik. Meni se sviđa kad su pitali biskupa Atanasijusa Schneidera, hvala ti Isuse, vjerojatno on do biskup tamo, ali biskupa, kad su ga pitali vezano nešto za trenutnu situaciju u svijetu, on je odgovorio: u našem zakonu piše. Izvanredna postavka. U našem zakonu piše. I onda je citirao Sveto pismo. U našem zakonu piše. Prijatelju moj, ali znaš ti da je to Božji zakon i to savršen. To što se nekim ljudima čefne da bi oni nešto promijenili, to je njihov problem. No Psalam 19:7 stih kaže: thy law is perfect, što znači tvoj zakon je savršen, a misli na riječ Božju. I biskup je rekao: u našem zakonu piše. Ja cijenim da biskup misli na isti zakon kojeg ja imam. Volimo te Isuse. Dakle, ti bezakonici su se nadali da će ga ustrajnošću i okrutnošću svojih mučenja natjerati da kaže nešto što bi bilo štetno za kršćane. Hoće reći da prokune Krista, zanijeće vjeru, podloži, prinese rimskim bogovima i zapali tamjan pred slikom cara. Ali on se opirao nepokolebljivom čvrstoćom. Nije rekao ni kako se zove, ni koje rase, ni iz kojeg grada, ni da li je rob ili slobodnjak. Na svako pitanje dao je samo jedan odgovor na latinskom: Christianus sum, ili ja sam kršćanin. Tako će se zvat ova propovjed: volimo te Isuse, na latinskom, da nas razumiju ovi koji su čitali latinski. Christianus sum. E to je što naš zakon očekuje od nas. Volimo te Isuse, to nam je današnja potema. Rekli bi Zagorci: kršćani sem. Volimo Zagorce, hvala ti Isuse. Jel vi znate da su veliki revolucionari Tito, Matija Gubec i moj tata iz Zagorja? O, volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Dakle, ovo je bila njegova slava. Koja? Pa to mu je jedina slava. Što? Ja sam kršćan i ne želim svjetovnu slavu, prijatelju moj. Ovo je bila njegova slava, to je bio njegov odgovor na sve, umjesto da daje svoje ime, rodni grad i obitelj. Nijedan drugi zvuk pogani nisu čuli sa njegovih usana. Namjesnik i njegovi mučitelji postali su vrlo ogorčeni zbog toga. Koji namjesnik i koji mučitelji? Pa oni iz Mateja 10:18 namjesnik i mučitelji. I pred namjesnike i kraljeve izvodit će vas zbog mene.
za svjedočanstvo njima i poganima. Kad nisu mogli smisliti ništa drugo, pritisnuli su užarene metalne ploče na najosjetljivije dijelove njegovog tijela. A pri tome ne misli na lakat, nego misli na jajca. Volimo te Isuse. Pritisnuli su užarene metalne ploče na najosjetljivije dijelove njegovog tijela. Ovi su gorjeli dok se nisu ohladili. A hoće reći dok se sav žar, hvala ti se, nije ohladio, to znači dosta dugo. Ali on ipak ostao čvrst u svoj ispovjedi. Ja vama moram reći, a govorit ćemo o tome do kraja ovog nastojanja, jer moramo. A to je da mi moramo biti ispunjeni Duhom Svetim, inače ovo ne možeš izdržati. Ne ide ti ovo prirodno. Ne ide ti ovo prirodno. Ali hvala Isusu što je dostupna sila Duha Svetoga. Biblis je bila jedna od onih koji su zanijekali Krista, misli se ranije. Ona je jedina došla k sebi tijekom agonije mučenja zapravo, probudivši se također, tako reći, iz dubokog sna, kao da je bilo u nekom snu dok ga izdala. Mučenja sadašnjeg doba podsjetila su je na kazne vječnost. Dok je vidjela valjda kako muče kršćane, to je podsjetilo što će nju čekat ako je zanijeće i bude s onima koji muče kršćane. Jer ovo je vremena muka, a njih čeka vječna vatra. Volimo te Isuse. I ona je glatko proturječila klevetnicima. Čak je i blaženi Potinus, nadglednik crkve u Lugdunumu, inače Lijonu, koji je navršio veliku dob od više od 90 godina, odvučen pred sud. Dakle, starješina crkve u Lijonu. Tjelesno je bio toliko slab da je jedva mogao disat, ali je bio snažan unutarnjom radošću i pun čežnje za vijence mučeništva. Njegovo tijelo bilo nasmrt umorno zbog njegove visoke starosti i njegovih tjelesnih bolesti, ali njegova duša bila u sebi tako snažna da je Krist trebao triumfirati kroz njega. Pred sudnicom su ga vodili vojnici u pratnji gradskih vlasti. Veliko mnoštvo je urlalo i vikalo u divljoj galami. Koje mnoštvo? Pa oni pogani iz Mateja 10.18 mnoštvo. To se dogodilo na isti način kao kad je Krist bio osuđen. Što? Pa urlanje galama, raspni ga i to. Dao je dobro svjedočanstvo. Kad ga je guverner upitao tko je Bog kršćana, on je odgovorio da si vrijedan znao be. Ili dostojan. Nakon toga je bio zlostavljan na najnemilosrdniji način. Njemu najbliži su ga tukli, hoće reći ne najbliža rodbina ili kršćani, nego ovi izgomile, i žestoko udarali sa svih strana, ne poštujući ni najmanje njegovu starost. Oni dalji izgomile bacali su na njega sve što bi im došlo u ruke. Jedva dišući, Potinius je bačen u tamnicu, a nakon dva dana predao je svoju dušu. Maturus, Sanctus, Blandina i Attalus odvedeni su pred divlje zvijeri u amfiteatar. Zato ta slika na plakatu. Odvedeni su pred divlje zvijeri u amfiteatar kako bi poganskoj gomili koja se tamo okupila pružili javni spektakl nečovječnosti. Bili su izbičevani, no na to su već bili naviknuti. Dopustili su da ih divlje zvijeri vuku i trgaju. Sve što je bijesna urlajuća rulja htjela, čas sove sa one strane podnosili su. Sjeli su na željeznu stolicu koja im je pržila tijela tako da su se dizala isparenja. Hoće leći željeznu stolicu ispod koje je bila vatra ili žar. Znate, ko one stare pegle, ste nekad vidjeli staru peglu? Volimo te Isuse, hvala ti Isuse. Ipak oni nisu čuli ništa osim
od Sanctusa, osim ovi koji su ih mučili, nisu čuli ništa drugo od Sanctusa, koji je bio mučen, osim ispovjedanja vjere koju je ponavljao uvijek iznova od početka. Kad su još ipak bili živi, unatoč strašnoj i dugotrajnoj torturi, konačno su ubijeni. Možete slobodno čitati oslobođeni od smrtnog tijela, od vremene muke, od ovog ružnog svijeta. Hvala ti Isuse, ubukli sjajno blistavo tijelo. Hvala ti Isuse, sjajno blistavo tijelo uskrsloga kršćanina, ušli u slavu, okruženi sa anđelima nebeskim. O, volimo te Isuse. Kad su još ipak bili živi unatoč strašnoj dugotrajnoj torturi, konačno su ubijeni. Blondina je obješena na stup, predana divljim zvijerima na hranu. Ovako obješena u obliku križa, mogla se vidjeti izdaleka, a svojim je žarkim molitvama pobuđivala sve veći žar u onima koji su se borili, jer su tijekom ove borbe vidjeli svojim očima i u i kroz osobu njihove sestre onoga koji je za njih bio raspet. Time se pokazalo svima koji vjeruju u njega da je svatko tko trpi za Kristovu slavu uvijek u zajedništvu sa živim Bogom. Ja vam govorim ovdje, inače ovo ne bi mogao podnijeti na ovaj način. Prirodno ovo ne možeš izdržati. Mi se moramo ispuni Duhom Božim Svetim i živjeti po duhu, a ne po tijelu. Kako blondinu još nitko od divljih zvijeri nije dotaknuo, valjda im je bila neukusna na prvu, volimo te Isuse, šalim se, ona je skinuta sa stupa i još jednom bačena u tamnicu kako bi bila spremna za novu borbu. Većina onih koji su zanijekali svoju vjeru primljeni su natrag u krilo crkve. Zašto? Vatra njihova života ponovo se rasplamsala i žarko gorjela. Naučili su ispovjedat i ponovo su stali pred sudište, puni života i snage, još jednom da bi guverner mučio. Kad su vidjeli svjedočanstvo pravi kršćana, otpadnici zbog slave vjere su primili snagu duha, ponovo su istupili, javno priznali Krista i rađe pretrpjeli muku do smrti nego da budu njekaoci zajedno s poganima padnu u vječni oganj. Volimo te Isuse. A kad kažem vječni oganj, ne mislim na vječno prokletstvo, hvala tebi Isuse, nego vječnu vatru očeve ljubavi koju takve duše osjećaju kao najveću agoniju, jer je pročišćavajuća, odvajanje zla u njima je vrlo bolno kod onih koji su samo zlo. To možete odrezati pa poslati ovima koji ne razumiju što je vječni oganj i da zašto nema vječnog prokletstva. Pazi, u međuvremenu je stigla careva zapovjed. Oni koji su zanijekali svoju vjeru u Krista, dakle, neka budu oslobođeni. Ostale treba pogubiti. Tko bi bio ovdje car? Pa vrhovna vlast. Vrhovna poganska vlast. Veliki festival je upravo započeo. Veliki broj ljudi skupio se iz mnogih dalekih mjesta. Pred očima mnoštva guverner je sve blaženike u svečanoj procesiji odveo pred sud. Koji sud? Pa predavat će vas vijećima, izvoditi u sinagoge pred vrhovnike i pred namjesnike i kraljeve. Hvala ti Isuse, izvodit će vas poradi mene. Taj sud. Pazi. Prvi dio, 17. je židovski sud. To smo sad govorili evo u nedjelju dok sam objašnjavao Rimljane 13:1-7. Kršćani su bili dvostruki griješnici pod navodnicima. Najprije caru,
jer nisu poštovali rimske zakone, a onda kralju židovskom i hramu jer su kršili Mojsija. I na obe, s obe strane su bili osuđivani na smrt. Jeste sa mnom? Stoga 17. stih Mateja 10 kaže, hvala ti Isuse, predavat će vas vijećima i bit će vas u svojim sinagogama. A onda kaže, to su židovi, a onda kaže i pred namjesnike kraljeve, to su pogani. Jeste uhvatili ovo? Volimo te Isusa, predivan si, dobro. Svima, pazi, veliki festival je počeo, izveli su ih pred sud i opet ih je počeo ispitivati. Svima onima koji su posjedovali rimsko državljanstvo, a ostali kršćani, bila je odrubljena glava. Ostali, koji nisu bili rimski građani, su bačeni divljim zvijerima. Krista su veličanstveno proslavili oni koji su ga prije zanijekali. Pogane to nisu mogli shvatiti. Koji pogane? Pa oni iz Mateja 10:18 pogane. Oni su svjedočili. Atalus je sjedio u željeznoj stolici, tijelo mu je gorjelo, isparenja su se podizala i na pitanje kako se zove Bog, on je odgovorio: Bog nema ime kao što ga ima čovjek. Proslavljena blandina već je upoznala bičevanje, divlje zvijeri i užareno željezo. Napokon su je svezali u ribarsku mrežu i bacili pred bika. Životinja ju je dugo prevrtala i tako je ubijena. Više nije osjećala što joj se događa, jer je živjela samo u nadi i očekivanju onoga što je pripremljeno kroz njezino zajedništvo s Kristom. Čak su i pogani morali priznat, koji pogani? Iz Mateja 10:18 pogani. I pred upravitelje kraljeve će vas izvodit poradi mene za svjedočanstvo njima, dakle upraviteljima i kraljima, i poganima. Kojim poganima? Koji gledaju. Čak su i pogani morali priznat da ni jedna njihova žena nikad nije pretrpjela toliko dugo i toliko mnogo mučenja. Ipak ni to nije bilo dovoljno da zadovolji njihov bijes i okrutnost prema svetima. Tijela oni koji su pomrli u zatvoru bacali su psima, pazeći noću i danju da nitko od nas ne bude pokopan. Posmrtne ostatke oni koji su divlje zvijeri raskomadale i one pougljene u vatri stavili su takve na uvid javnosti. Glave i trupla ostalih pažljivo čuvane od strane vojnika također su ostavljali nepokopane mnogo dana. Neki od njih su bjesnili i škrgutali zubima tražeći da im se još više osvete. Kojima? Ovima već odrubljene glave, odvojenog tijela i trupla. Drugi su im se smijali, rugali i uzdizali vlastite idole kojima su zaslugu pripisivali, kažnjavanje mučenika. Oni razumniji za koje se moglo vjerovat da su u određenoj mjeri poznavali sažaljenje, da su nešto boljeg srca bili, klevetali su ih vičući, koga ubijene. Gdje je vaš Bog? Kako im je pomogla vjera koju su voljeli više od vlastitog života? 6 dana, to više nisu ovi koji su govorili, sad opet opis, 6 dana tijela mučenika ismijavana na sve moguće načine bila su izložena vremenskim uvjetima i konačno su ih ti bezakonici spalili u pepeo i bacili u rajno. To bi bila rijeka koja teče u blizini čuvena rajna. Ni traga im nije trebalo ostati na zemlji. To su učinili misleći da mogu pobijediti Boga i lišiti ih njihove obnove, a pri tome misli na kršćansko vjerovanje o uskrsnuću u sudnji dan, kad će se po njihovom vjerovanju u prirodnome i njihove materijalne čestice sakupiti u tijela do duše proslavljena. Nećemo sad ulaziti u tu doktrinu, ta doktrina nije doslovno točna.
Volimo te Isuse. Rekli su im da se ne smije dopustiti da imaju ikakvu nadu uskrsnuće, jer su upravo kroz svoju vjeru u to oni uveli jednu čudnu i novu vjeru. Dakle, budući da kršćani vjeruju uskrsnuće i ne mare ako ih ubiju zbog svoje vjere i vjeruju da će uskrsnuti, kako ovi svi misle svojim tijelom, onda su im oni palili tijela da ne mogu uskrsnuti, a tako i većina danas misle o toj doktrine. Da vidimo sad, kažu pogani, zadnja rečenica u ovom izvještaju, hoće li ponovo ustat, može li im njihov Bog pomoć i može li ih izbaviti iz naših ruku. O, volimo te Isu. E sad, na pitanje, dobro, što se to nas tiče? Sjećate se, u pripremi je novo izdanje knjižice broj 48, novog puta nazivom, naziva posljednja vjerba, posljednja borba za našu vjeru Isusa Krista, da bi svi shvatili bolje o čemu se tu u stvari radi. I kroz tu knjižicu, što je proročka riječ, mi razumijemo da će u one dane koji su pred nama biti isto kao u one dane o kojima smo upravo čitali, s tom razlikom da će u one dane koji su pred nama po Mateju 24:21 biti još puno, puno gore. Volimo te Isuse. Pa evo, kao uvodna riječ, odlomak iz jedne objave za današnju našu podtemu, a to je Matej 10:32-33. Stoga tko me prizna pred ljudima, priznaću ja njega pred mojim ocem koji je na nebesima, a tko me ne prizna pred ljudima ili zanijeće, ja ću njega zanijekat pred ocem mojim koji je na nebesima. Dakle, ne možeš ga ne priznat, a ući u kraljestvo. No, objava, ovo su sve nove objave za knjižicu broj 48 za novo izdanje, objava 6083. Kaže ovako, slušaj, ovo je proročka riječ. To znači ovako će biti. A sjene ovoga već padaju na naš život. Predstoji vam vrijeme gdje ćete biti stavljeni pred odluku da mene i moje ime priznate pred svijetom. Baš kao i onda kad su oni bili zbog Isusa i njegovog imena stavljeni pred sudište i pred svijet. Predstoji vam vrijeme kad ćete biti stavljeni pred odluku da mene i moje ime priznate pred svijetom. A to će se događati tako. Kako? Da ćete svi biti zapanjeni brutalnošću ljudi koji su poslušni mome protivniku. Time su to ne, baš kao i onda. Kad će se to događati, o kojem vremenu govori? Kad ubiju svjetovnog vladara i to pokrene treći svjetski rat, koji će biti užasan jer se neće voditi iz plemenitih motiva nego iz žunje za vlašću i bogatstvom, i zaračene strane ga ne bi prekinule, udarit će nas nebesko tijelo, prekinuće rat, razorit zemlju, vratiti u prvobitno stanje bez interneta i uz velike gubitke ljudskih života i veliku patnju svugdje oko nas, pružit bezbožnicima, bezvjernicima, ljudima ohladnjele ljubavi da žive ljubav pomažući i spase se. I mali broj će to učiniti, ali veći neće. Oni će žudjet povratak u materijalno blagostanje i tu će se pojaviti čovjek i ponuditi program obnove, povratka u stanje blagostanja, materijalnog uživanja, i oni će ga prihvatiti. I kad sjedne na vlast, pokazat će svoje pravo lice, to će biti antikrist koji dolazi u sili Sotoninoj. I kad on sjedne na vlast, budući da mrzi Boga i da se osilio, on će donijeti zakone koji će zabranjivati svako duhovno stremljenje, svaku vjeru, svu duhovnu literaturu, tu će se raspast sve crkve, sve organizacije, kršćani, pogotovo svi vjernici će biti proganjani, gubit će materijalna sredstva, sve pogodnosti i život,
I tu će se izdvojiti svih vjeroispovijesti istinski vjernici i udružiti se u stadu oni koji neće odstupiti, nego će ga javno priznavati. I tu je posljednja borba za našu vjeru Isusa Krista. I zato će biti malo stado. Jeste sa mnom? E tad. To još nije sad. To je tad. Objave kažu da je tad za našeg doba. A sjene toga već padaju na naš život. Dakle, ponavljam, predstoji vam vrijeme gdje ćete biti stavljeni pred odluku da mene i moje ime priznate pred svijetom. A to će se događati tako, ovo je proročka riječ uz koju bi trebali prionuti kao svjetiljku u mrkloj noći dok ne dođe dan velikim slovom, a danica Isus zazori u našim srcima po 2. Petrovo 1.19. O, volimo te Isuse, a da mi 20. stik ne bi samovoljno tumačili Božja proroštva, jer ona nisu bila dana od strane čovjeka, nego su pod Duhom Božjim nadahnuti sveti ljudi govorile. 21. stih, on sam nas podsjeća na proročanstva, podučava o tome, navješćujući buduće događaje, to otvoreno po Ivanu 16, 13, 14, 26 i 16, 25 i zato čista istina. A to će se događati tako da ćete svi biti zapanjeni brutalnošću ljudi koji su poslušni mome protivniku, što dolazi do izražaja u tome da će oni, da oni javno nastupaju protiv mene. To znači javno govore da nema Boga, javno traže da ga se svi odreknu, javno, otvoreno. Oblik vjerske borbe koju možete očekivati sad vam je, koju možete očekivati sad vam je gotovo nerazumljiv, budući da zemlja još od svog postanka takvo nešto nije doživjela. Hoće reći da će biti gore nego za vrijeme Rimskog carstva. Meni se čini ovo dovoljno loše. Slušaj, oblik vjerske borbe koju možete očekivati sad vam je gotovo nerazumljiv. Sad u ovom vremenu ne možeš razumjeti što će se događati, budući da zemlja još od svog postanka takvo nešto nije doživjela, budući da je u svako doba među ljudima bila prisutna vjera u više biće kojim su ljudi podređeni i tom biću se molilo, pa čak i ako su ljudi najčešće pravili krivu predstavu tog bića i time na izvjestan način nastala određena vrsta mnogobožja ili politeizma. No uvijek je od strane ljudi Bogu bila dana počast. Kaže Bogu pod navodnicima, ljudi su nešto štovali, od čega nešto i nije bio Bog, ali su osjećali i htjeli nešto štovati. I sporno pitanje uvijek je bilo jedino to, koji od mnogih bogova je bio pravi Bog, ako bi se htjelo uvažiti samo jednog Boga. Slušaj, no, za razliku od svakog vremenskog razdoblja do sad na zemlji, kad je nečega bar bilo vezano za Boga, čak i kod naj... hvala ti se, gorih pogana, no borba koja će se sad rasplamsat vodit će se oko potpunog iskorjenjivanja vjerskog učenja glede bića koje može biti priznato jedino baš putem vjere. Vjera u više biće treba biti zatrta. E to je drugim Solunjanima 2. poglavlje, namjera onoga koji se uzdiže iznad svega da bi se predstavio kao Bog. Drugim Solunjanima 2.4, zbog čega će on donijeti zakone i zbog toga će mnogi otpas koji nemaju pravu vjeru nego su samo formalni. S time na pameti, dakle, čitamo iz novog izdanja knjižice broj 48, gdje ulazimo u novu podtemu. Sjećate se, prva podtema, 2 propovjede: ne bojte se oni koji ubijaju tijelo, ali vam dušu ne mogu ubiti, rađe se bojite onoga koji vam dušu i tijelo može pogubiti u paklu, po Mateju 10.28.
Pa smo nakon toga imali, ne brinite što ćete reći u taj čas, jer dat će vam se u taj čas. Nećete vi govoriti, nego Duh Oca vašega, Matej 10, stihovi 19 i 20, a veže se na 17 i 18, u stvari na 16, 17 i 18, što tome prethodi. E sad dolazimo do Mateja 10, stihovi 32 i 33. Stoga, hoće reći nakon svega rečenoga, stoga, tko me prizna pred svijetom, u Marku 8.38 kaže pred ovim pokvarenim i preljubničkim naraštajem. Tko me prizna ili se postidi mene ili moga učenja. Tko me prizna ili zanijeće mene i moje učenje. On poistovjećuje sebe i učenje. Pazi, objava 6.056, otvoreno ispovjedanje božanskog imena. Jer kaže on malo ispred, ako ćemo govoriti o Mateju 10.32.33 ili malo iza, ako ćemo govoriti o Mateju 10.16-20, a to je Matej 22, i svi će vas zamrziti zbog moga imena. Zamisli, ti mrziteljima kažeš, ja sam kršćanin. Jeste sa mnom? Ne kaže, kaže, to je Matej 10.22, i svi će vas zamrziti zbog imena moga. Ne kaže on, svi će vas voljeti, priredit će vam slavlje i poklonit će vam, hvala ti Isuse, novi apartman. Ne, svi će vas mrzit. A onda kaže, tko me pred njima prizna, tog jedino ću ja priznat. Vrlo važno. Ovo je proročka riječ, ovo je Isusova riječ, ovo je vrhovni sud svemira, kaže John G. Lake. Ovo su riječi koje će opstati kad nebo i zemlja prođu, po Mateju 24.35. Ove riječi Isusove stoje iznad svega zapisanog u Svetom pismu. A on je rekao, ovo je proročka riječ, i svi će vas mrzit zbog imena moga. Podudaran tekst tome, ono što govori svojim vjernicima u Ivanu 15, stihovi 18-26. Ako su mrzili mene, mrzit će i vas, vi niste od ovog svijeta. Progonili su mene, progonit će i vas. Nije učenik bolji od učitelja. Hvala ti Isuse. Dobro, evo Otac nam govori. Hvala ti Isuse. Prva rečenica je, znate već, razlog za objavu. Kao sjeme koje želi posaditi na plodno tlo u našoj duši, da bi zalio sa objašnjenjima do kraja objave milošću svojom, po Duhu Svetome, da bi to rodilo i donijelo veličanstveni rod stabla života, čiji plodove nisu samo hrana za nas, nego i za sve ljude oko nas. Ovo je razlog zašto nam govori cijelu objavu. Moje ime mora biti otvoreno priznato pred svijetom. Kojim? Svijetom koji nas mrzi. Ponavljam, vrlo važno kad pristupimo ovako objavi. Ovo je očeva riječ, Isusova riječ. Kad kaže očeva svemogući Bog koji je naš Otac gori, on je u Isusu s nama prisutan, vidljiv i jedno s Otcem, ali vrlo važno, Otac u ljubavi govori. Mi ga vidimo naravno u Isusu. Radi se o Isusu. Pazi, slušaj. To je razlog zašto nam govori. I ujedno je proročka riječ. Moje ime mora bit otvoreno priznato pred svijetom. Tri točke, sad objašnjam. Vrlo je važno kad razumijete pravilo tumačenja riječi Božje, jer ovo važi i za Sveto pismo i za objave, a to je jedan od razloga kako ja znam da su i objave riječ Božja, jer ovo pravilo je u riječi Božjoj, a to je pravilo prve i zadnje rečenice. I kad to znaš, onda vidiš da je prva rečenica odvojena od ostatka objave, da ostatak objave objašnjava prvu rečenicu. I da je prva rečenica sve u ostatku objave, a da svoju puninu i ostvarenje nalazi u zadnjoj rečenici. Dakle, moje ime mora biti otvoreno priznato pred svijetom. Tek onda vi dokazujete da ste moji učenici. E tu njegovi učenici postaju mučenici. Kad otvoreno priznaju pred onima koji ga mrze i time i njih. Jer ono u njima, Sotona, mrzi ono što u njima, a to je Krist.
Tek onda, dakle, sve u ovoj knjižici, sve objavljeno u posljednjim danima, gleda samo u taj trenutak. To je ključni trenutak, ključne faze posljednjih vremena. Tu ne smiješ pasti. To odlučuje tvoj viši razvoj. A do tad se trebaš vježbati. Prilika imaš svaki dan. Tek onda vi dokazujete da ste moji učenici, da pripadate mojima, koji će mi također ostati vjerni do kraja. Jer kaže u Mateju 10.22, što je stih kojeg ćemo također obraditi u ovoj seriji predavanja Isuse riječi mučenicima posljednjih vremena, jer imam objavu na temu, tko izdrži do kraja će se spasiti. I svi će vas zamrziti zbog mog imena, ali tko ustraje do svršetka, tu kaže u Varaždinskoj, tko izdrži do kraja, taj će se spasiti. To je proročka riječ. Tvoje mišljenje se ne računa. Tu ne piše tko izdrži do kraja, taj će se spasiti, osim ako se to tebi ne sviđa. Kako većina čitaju. Slušaj. Tek onda vi dokazujete kad, kad moje ime otvoreno priznate pred svijetom koji mrzi mene i vas jer ste moji. Tek onda vi dokazujete da ste moji učenici, da pripadate mojima koji će mi također ostati vjerni do kraja. Zbog čega sam to zatražio od vas? Jer on traži da ga javno priznamo. A on ima mudar razlog, kao što ima onda kad je to tražio od prvih kršćana, koje nije slučajno stavio u ralje lavovima. Je li vi mislite da Isus nije znao koji su zakoni Rimskog carstva? Ja evo razmišljam godinama o tome, prvih par godina nisam bio siguran. Ali sad već kako sam stariji, iskusniji, imam sve više sjedih, čini mi se da je znao. O, volimo te Isuse. Zbog čega sam to zatražio od vas, naučit ćete razumjet kad vi uvidite udaljenost svih ljudi od mene. Kad vi budete mogli uočiti plašljivost ljudi, da na van prikrivaju svoje uvjerenje ili nazor, da žele zavarat bližnje o njihovom pravom odnosu prema Bogu kao otkupitelju svijeta. Hoće reći, predstavljaju se kao kršćani, ali nisu. E, ta borba je dozvoljena. Da razori formu, da sruši hram i da se pokaže ljudsko srce. Moje ime će biti tek rijetko spominjano među njim. Izbjegavat će se svaki razgovor koji ima mene za sadržaj. Pa nije li to tako? I pokušavat će se sebe same lagat da je unutrašnje uvjerenje dovoljno da se ja zadovoljavam kad me ljudi priznaju iznutra. Molim vas da uočite što je upravo rekao. Jer govori mnogima koji će otpast, koji se krivo smatraju vjernicima, jer misle o sebi da je ono što imaju u srcu dovoljno, jer su dozvolili da ih protivnik obmane. Slušaj. I pokušavat će, govori o ljudima koji su udaljeni od njega, što se dokazuje time što ga ne spominju, izbjegavaju razgovore o njemu, stide se njega i njegovog učenja, što su plašljivi spomenuti njegovo ime. I pokušavat će sebe same lagat da je unutrašnje uvjerenje dovoljno. Ne, nije. Čuli ste našeg dragog i hrabrog biskupa. On kaže biskupi bi, a pri tome misli nadglednici crkve. To znači biskup, nadglednik. On bi trebao, a ti čitaj svaki istinski sluga, on bi trebao proglasiti istinu o Božjem stvaranju, koju u početku Bog stvori muško i žensko i reče im i onda im da zapovjed i proglašavat Božje zapovjed, i to u oba smjera, tko ih vrši život, tko ih krši smrt. Ponovljeni zakon 28. Jeste sa mnom?
Ali ču, ja u srcu tako mislim, ali prešutno im dajem pravo. Zato dolazi borba, da se vidi stvarno u pravom ogledalo jesi li ovčica ili koza. I pokušavat će sebe same lagat da je unutrašnje uvjerenje dovoljno da se ja, kaže Isus, Otac Isus, da se ja zadovoljavam kad me ljudi priznaju iznutra. A ja znam ovoj slabosti i mlakosti ili ravnodušnosti ljudi i stoga tražim otvoreno opredjeljenje za mene. Što je to? Moje učenje. Ne možeš reći vjerujem u Isusa, a onda prešutno stat na stranu onih koji neću njegovo učenje, jer on je riječ tijelo postala. Ivan 1:1-14. Ti si njegov kad njima proglasiš što je rekao. I ne stidiš se evanđelja. Po Rimljanima 1:16. Jer ono je sila Božja i na spasenje tim bezbožnicima i bogohulnicima. Ali moraju čuti kroz tebe. Svima koji vjeruju. I Grku i Židovu. Volimo te Isuse. A ja znam ovoj slabosti i mlakosti ili ravnodušnosti ljudi i stoga tražim otvoreno opredjeljenje za mene. Tražim jasnu, svim bližnjima očiglednu odluku za mene i moje ime. Inače se glas računa mome protivniku. Ako im ne proglasiš u lice riječ Božju, zakon Boži, ovdje kad smo već spomenuli o seksualnosti, tvoj glas ide protivniku. Zanijekao si Krista i on će ti zanijekat ulaz u svoje kraljevstvo. A vi sad možete slobodno reći amen ili ja o meni, ovisno s koje ste strane ove istine. O, volimo te Isuse. Bolje vam je ovo razumjeti. Tražim jasnu, svim bližnjima očiglednu odluku za mene i moje ime. Inače se glas računa mome protivniku. Također znam da to za moje vjernike neće biti lako. Je li ovdje itko rekao od početka već 10 godina koliko ovo govorim da će biti lako? Ne, nije rečeno da će biti lako, nego moguće. Da to zahtjeva hrabrost mene naglas priznat, a ipak čovjek može izborit pobjedu tek onda kad prikupi ovu hrabrost, kad se on sam ne boji onih koji do duše mogu ubiti tijelo, ali ne dušu. Vrlo važno, ti nećeš govoriti dok te strah. A bit će te strah dok nemaš snagu vjere. A nemaš snagu vjere dok nisi s njime prisno povezan da primiš upliv duha. Mi se moramo ispuniti Duhom Svetim. Mi se moramo. Je li vidite nužnost i razlog za novu seriju predavanja, razgovori i promišljanja o krštenju u Duhu Svetome i vatre? Mi se moramo ispuniti Duhom Svetim. Ne možeš ga javno priznati u ovakvim okolnostima zbog straha. Ali njegova prisutnost po duhu izgoni strah. To jest njegova prisutnost izgoni strah. Izaja 41:10. A kako je prisutan? Pa po duhu. Neće se sigurno u tijelu iz Nazareta, u krvi i mesu useliti, prijatelju moj, ući kroz usta i sjesti u želudac. Volimo te Isuse. Tek onda će također osjeti snagu koja leži u izgovaranju i priznavanju mog imena. Jer svako novo priznavanje, kažu objave u knjižici, daje ti snagu. Svako novo priznavanje, volimo te Isuse, objava 7:4:4:0, pazi,
I ova hrabrost uvjerenja će se povećat i svako novo priznavanje će vas ispuniti sa novom snagom, jer onda ću ja jasno sebe otkrit kroz moj duh koji će ispuniti svakoga tko me javno prizna pred svijetom. O, volimo te Isuse. Ne samo to, čuli ste, nego to udara na sve oko tebe, jer u tebi detonira i udari sve. Zato on to traži od njegovih. Tek onda će također osjetiti snagu koja leži u izgovaranju i priznavanju moga imena. I tek onda on pripada mojima, protiv kojih je sad moj protivnik potpuno nemoćan. Zašto? Pa kad si pun Duha Svetoga, samog Boga, prijatelju moj, onda ti gaziš po njemu. Rimljanima 16.20, uskoro će Bog mira satr Sotonu pod vašim nogama. Daj vam vlast da gazite po zmijama i škorpionima i svoj sili neprijateljevoj. I ništa vam neće naudit po Luki 10.19. O, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Slušaj, jer on se, protivnik nemoćan, boji moga imena. I stoga ga želi ušutkati u svijetu. Kad god vidite nastojanje prema vama i oko vas, prema ušutkavanju ljudi, važi za pisanje, što se tiče Isusovog imena i evanđelja, znajte da je Sotona na djelu. A ako si ti među tima, onda znaj da već utječe na tebe ili da si opsjednut. To mu je cilj. A kad te skroz opsjedno, onda se slažeš s time. A kad te zaposjedno, onda se boriš protiv onih koji se ne slažu s time. Onda si vojnik za Satana. Jer on se boji moga imena i stoga ga želi ušutkat u svijetu. Zato on obrađuje ljude protiv mene, zato ih huška protiv mojih sljedbenika, zato on istupa otvoreno i potajno protiv svih onih koji mi žele ostati vjerni. Iz tog razloga će priznavanje moga imena u vremenu kraja zahtijevat veliku vjeru i veliko pouzdanje u mene. Ali to će također biti i moguće, jer ja ću moje opskrbiti snagom da me ispovijedaju bez straha i naspram svih ljudi, da oni svjedoče o meni i mome djelovanju po Duhu Svetome kroz silu, da me oni otvoreno priznaju kao otkupitelja ljudi koji treba biti priznat od svakoga tko želi biti blažen. Ponavljam, a vi hoćete. Isus očekuje od nas, time on kroz nas, da mi proglasimo evanđelje onima koji nas progone, jer one su đavolje sluge, ali on i njih ljubi i želi ih spasiti, a ne može ako ne čuju riječ evanđelja u sile. Volimo te Isus. Jeste uhvatili? Ovo je vrlo važan proces. Oni će biti izrugivani. Sad se možete slobodno vratiti slikom u doba prve crkve. Oni će biti izrugivani, morat će trpjeti zbog mog imena, ali ništa ih neće doticati, jer oni moju snagu dobivaju u jednakoj mjeri kao što ju oni trebaju. Zato ne osjećaju muke. Zato budu odvažni pred licem smrti. Jer oni moju snagu dobivaju u jednakoj mjeri kao što ju oni trebaju. I stoga će se oni, evo ga, završna misao, plod ove objave, sjećate se, sjeme, plod, slušaj. I stoga, znate što znači stoga? Pa kako slijedi? Sve sam vam rekao zbog ovog. Prema tome, što ja volim kad on kaže stoga, jer ja znam da to znači kako slijedi, prema svemu rečenom. I stoga će se oni moć oduprijeti svim kušnjama koje ih nagone na otpadništvo od vjere. Jer ćete nagoni svejedno,
A on ne želi da padneš, nego da se odupreš. Jer ako se ne odupreš, pašćeš zanijekavši ga i onda padaš u bezdan. A on to ne želi, zato ti govori. Ovo je proročka riječ. Zato knjižica broj 48, posljednja vjerska borba, zato novo izdanje knjižice broj 48, novog, preciznijeg, boljeg naziva, posljednja borba za našu vjeru Isa Krista, sa duplo više objava i više od duplo više objava, sve smo preveli na temu i cijelog tijela otkrivenja, kako ga je u pero primila Berta Dude po Duhu Svetom obećanom, i spomenutog Ivana 16.13 i 16.25 i 14.26, za naš, hvala ti Isuse, bolji uvid u ono što slijedi, da se pripremimo, da ne padnemo. Sve ovo je zbog ovog, slušaj, iz toga će se oni moći oduprijeti. Kako? Pa priznat će ga javno, bez obzira, svim kušnjama kojih nagone na otpadništvo od vjere, na otpadništvo od mene. Jer otpadništvo od vjere u Isa Krista je otpadništvo od Boga. A kad otpadneš od Boga, onda si bez Boga. A bezbožnici idu dolje. Oni će ostati čvrsti i kao naknadu za to također će pripadat onima koji će me vidjeti da dolazim u posljednji dan. O, volimo te Isuse, gdje će ga vidjeti? U oblacima nebeskim, sa anđelima svetim u slavi Oca kad dolazi na sud. Amen. I još ću pročitati par odlomaka upozorenja iz jedne objave koja je već u ovoj knjižici, objava 8.7.2.7, krasna objava, par odlomaka, ponovo usmjereno konima koji misle da će se izvući prešutnim svjedočanstvom, takozvani tihi prdac. Volimo te Isuse. Objava se zove javno priznavanje tijekom vjerske borbe. Slušaj, vrlo važno, nekoliko odlomaka, točnije tri. Kaže, pred vas koji ćete doživjeti vrijeme vjerske borbe će biti postavljeni veliki zahtjevi, kad ćete morat odlučiti. Zahtjevi će biti postavljeni i onda ćemo mi morat odlučiti. A on je dozvolio da Sotonine sluge postave zahtjeve da mi moramo odlučiti. I kako mi odlučimo, tako će nam biti. I ta naša odluka koju on potakao kroz Sotonine sluge je veliko razdvajanje duhova i onda dolazi sud. Pred vas koji ćete doživjeti vrijeme vjerske borbe će biti postavljeni veliki zahtjevi, kad ćete morat odlučiti. Molim vas da uočite, opet kaže morat odlučiti, za ili protiv mene. Morat. Tad neće biti kao međuprostora. Morat. Neće biti pravnog trika da se izvučeš. Znate da mi tražimo uvijek rupu u zakonu. Ovdje neće biti nikakve rupe. Biće sonu ili sovu stranu božanskog zakona. Sovu ili sonu stranu civilnog, bezbožnog zakona. Jer vi ćete se morat javno izjasniti. Morat. A to znači da ćete vi trebat ili zanijekat me potpuno ili istupit za mene, to jest branit me s uvjerenjem. Ma nemoj me Isuse sad još zezo, ma dore, bam, baš, ma, mislim kako, aj mi reci kako će to biti. Pa ja to ne vjerujem. Ja mislim da su svi ljudi u suštini dobri, samo ih je televizija pokvarila. Oni su u stvari dobri. Ja, to se neće dogoditi, Isuse. U stvari, kad bolje promisliš, bit će renesansa, svi idemo na bolje. Nastavlja proročka riječ. I vi ćete biti prisiljeni brutalnim zakonima da donesete odluku. Čega ćete se plašit ako vaša vjera u mene nije dovoljno snažna, tako da ćete jedino uvijek ostati uz mene sa potpunim povjerenjem? I ja neću razočarat vašu vjeru. Prvi odlomak, drugi odlomak. Međutim,
ne smijete. To su vrlo snažne riječi. Morate i ne smijete. Međutim, rečenim i u tim okolnostima, vi ne smijete sezat za kompromisom. Kojim kompromisom? Time što ćete vjerovat kako me možete sačuvat u vašim srcima i zanijekat me u javnosti. To neće ići. To se računa kao glas protivniku. Međutim, vi ne smijete sezat za kompromisom time što ćete vjerovati, jer ima ljudi koji to vjeruju, kako me možete sačuvati u vašim srcima i zanijekat me u javnosti. Jer ja sam zahtijevao, to je vrlo važno. I sad se poziva na Mateja 10 stihovi 32 i 33. On kaže, stoga tko me prizna pred ljudima, priznat ću, to je uvjet i obećanje i proročka riječ, priznat ću ja njega pred ocem mojim koji je, i još ovdje kaže, svakog stoga koji prizna mene pred ljudima, priznat ću ja njega pred ocem mojim svojim koji je na nebesima. A tko god, svatko, dakle nijedan se ne može izvući, svi ulaze u svatko i tko god, a tko god zanijeće mene pred ljudima, nema da neću, zanijekat ću ja njega pred ocem mojim koji je na nebesima. Što znači? Nepriznavanjem mene ili nijekanjem mene, zanijekao si se pristup u kraljevstvo moga oca, jer ga nisi htio priznati. Jer ja sam zahtijevao da me priznate pred svijetom, tako da ću ja onda također biti sposoban priznat vas u kraljevstvu onostranog. I preskačemo još jedan mali odlomak, opomena i upozorenje i podsjetnik na Isusove riječi, ujedno obećanje, ujedno uvjete i proročku riječ iz Mateja 10, stihovi 32 i 33. Samo nemojte zavaravati sebe u vjerovanju kako sam ja zadovoljan kad me priznate u vašim srcima. Jer vi trebate dati dokaz vaše žive vjere u mene, koji može biti proizveden jedino od strane mojih vlastitih, čija je vjera oživjela kroz život ljubavi. Zato novo izdanje knjižice broj 63 i sva predavanja i seminari prema predstavljanju iste. U ime Isusova ja vas blagoslivljam kao i ovu svetu riječ od ozgo. Neka se uistinu Ocu Izaja 55 stihovi 10 i 11 ne vrati besplodna. Neko neka u vama, u vašoj duši i životu donese onaj rod zbog kojeg ju je izgovorio. Isuse, hvala ti zbog toga. Vječni smo ti dužnici. Amen. Amen.